Završa koji govori da je Hrvatska u energetski vazalna prema Europskoj i prema Europskoj uniji. Gledajte, dakle, slažem se sa svakim ko će složiti sa ovim riječima koje ću proizvoditi. Hrvatski nacionalni interes i hrvatska politika. Neko će reći sad i htjeće napakirati ovi što zapravo služe tim globalnim interesima, evo on podržava Orbana. Ma, ja sam, i nije mi jasno kad pričamo o Orbanu i gorivu, ja sam za to u startu, a nažalost nekad je bio i gospodin Plenković za to, da smo INA-u vratili u okrilje Hrvatske. Međutim, on je to obećao prije 6 godina i nije napravio. Dobro, ono tu govorimo, ističete Orbana i Mađarsku kao pozitivan primjer, zato što su riješili nižu cijenu goriva u dogovoru s Putinom. Znači li to da bi se vi dali da ste danas premijer dogovorili se s Putinom da i Hrvatska ima nižu cijenu goriva? Što zapravo želite reći? Dakle, što jeftiniji život svakom hrvatskom građaninu u Hrvatskoj. Dogovorili s Putinom kao što se Orban govorio. Krivo vam je teza postavljena. Znači, Orban se dogovorio zadnjih dana sa Europskom komisijom. Hoćemo se složiti. Učinivši Europsku uniju zbog svojeg odnosa s Putinom. Tako je, stavivši interese Budimpešte ispred interesa Brisela. I u tome je uspio. Upravo to. Dakle, interes Zagreba i svakog hrvatskog građanina, tu govorim i o vama, i o kolege, i o kolegici, ali i o sebi, i o vašim gledateljima, interes svih nas pojedinačno su za mene važniji nego što su interesi Brisela i europske birokracije. Znači, vi bi se dogovorili s Putinom da Hrvatska dobije jeftiniju naftu u ovom trenutku kada Europa uvodi embargo na uvoz ruske nafte? Ja bih dogovorio, dakle, ponavljam, a vi izvucite zaključak kakav god hoćete, jeftiniji život u Hrvatskoj, konkurentnije hrvatsko gospodarstvo, dogovor bilo s kim i bilo kad. Jer s druge strane... Čak i s crnim vragom. Čak i s crnim vragom, jer crni vrag nam je oduzeo 400.000 stanovnika u proteklih 10 godina i gle čuda, nitko zato od svih tih anđela u EU i hrvatskoj politici neće preuzeti odgovornost za to. 400.000 ljudi nas je manje. Vas, kolegice, mene, naše djece, nas je manje. I prikazujemo i tražimo vraga gdje? Vrag ubija upravo u ovom trenutku u Ukrajini ljude, stvarne ljude. Gdje smo osudili to? Jer trebamo to osuditi? Jer smo i osudili ako kupujemo naftu od tog crnog vraga. I to tražimo još priliku za jeftiniju naftu. Vodite sad, idemo u nekakvo pripetavanje ili natjecanje u argumentima. Ajmo završiti priču sa ovom tezom. Ima li za hrvatsku politiku važnijeg interesa od opstanka hrvatskog naroda, od razvoja hrvatske države i što su to interese koji dominiraju nad tim? Da li je to stvarno interes nekih drugih država i naroda s kojima suosjećamo, kojima ćemo dati potporu, dajemo im potporu u kontinuitetu, međutim, idemo s druge strane, trebamo li voditi tuđe ratove? Tko je to vodio naše ratove? I koliko teško smo došli do slobode 90-ih? Gdje su bile te sankcije? Ne da nismo imali pomoć, još smo imali embargo. Ajmo malo mainstream politiku okrenuti, pogledati iz drugog kuta i shvatiti da mnogi od ovih plasiranih teza su zapravo teze koje idu u niz dlaku ovim globalističkim politikama gdje zapravo Hrvatska nestaje. I hrvatski narod i Hrvatska. Znači, crveno svjetlo je Finskoj i Švedskoj za ulazak u NATO ako se ne riješe neka pitanja otvorena što se tiče Hrvata u Hrvatskoj i BiH? Nemojmo biti uplašeni, jesmo mala država, ali i male države će biti uvažavane onoliko koliko imaju svoj stav i karakter. Dakle, rekao sam i ponovit ću, hrvatski interes prije svakog drugog interesa. Da li to znači da stremimo, da domovinska politika, domovinski duh stremi koliziji i konfrontaciji sa drugim nacionalnim politikama, drugim državama, drugim interesima? Ne. Ne nužno. Idemo se uvijek pokušati dogovoriti i pokušati doći do cilja na što kraći mogući način i što jeftiniji mogući način. Međutim, žrtvovati svoje interese zato što se bojimo izreći svoj stav, zato što se bojimo nametnuti težnje i potrebe hrvatskog naroda kao primarne, je nažalost nešto što obilježava hrvatsku politiku dugi niz godina, pa i u ovoj aktualnoj vlasti. Cijenu ne plaćamo samo mi. Pričali smo o demografiji, katastrofi, 400.000 ljudi koji su otišli.
Samo pogledajte preko Save i pogledajte kako je plaćaju Hrvati u BiH. Dobro, dakle, crveno svjetlo Finjskoj, Švedskoj, da ili ne? Ukoliko je sve što je, dakle, interes hrvatskog naroda, to diktira tempo za sve drugo. Dakle, da. Postavljate tezu preusko, ukoliko to dovodi do interesa našeg naroda u BiH, onda da, ali sam rekao, niste bili na tiskovnoj. Moglo se i može se dogovoriti sa saveznicima, lakši put, manje energije, manje zatezanja, bez konfrontacije. Međutim, ukoliko dođe stani pani i odabira da je crno ili bijelo, onda se zna da Hrvatsko mora prevladati. Ali naravno da je tu diplomacija i da se moglo i moralo puno pametnije, nažalost nije sve ove godine. Znači, ne mogu govoriti, tjerate me da govorim u crno-bijelom kontekstu, jel? A crno-bijeli svijet nije, zato u pragu i postoji diplomacija. Ono što je, nažalost, kontinuitet da vidimo da mi zaostajemo, padamo i gospodarski, i demografski, i na vanjsko-diplomatskom planu po pitanju Hrvata u BiH, a stalno vodimo ove teme i sebi nekako dajemo na značenju kao da smo mi neka geostrateška sila i od nama sada sve. Kako Hrvati odluče, tako odlučujemo hoće li se promijeniti rotacija planeta u drugom svijetu.